Hrvatski nogometni klub Rijeka postavio je svoj punkt u zapadnom trgovačkom centru gdje svi prošlogodišnji vlasnici kompleta ulaznica mogu podignuti poklon kao zahvalu na vjernosti i pomoći u šampionskoj sezoni. U suradnji sa svojim sponzorom Ožujskim, HNK Rijeka daruje svoje najvjernije navijače kišobranima i ručnicima za plažu. Vlasnici prošlogodišnjih kompleta ulaznica mogu birati između ta dva poklona koja mogu podignuti u ZTC u svaki dan popodne od 16 do 21 sat i vikendom od 9 do 12 i od 16 do 21 sat. Po prvi put nogometni klub Rijeka javno nagrađuje svoje vjerne navijače. Kako se vama čini ideja? Pa lijep potez. Jako lijep potez. Da barem i na nas nešto baci malo akcenat. Da smo ipak mi njihovi vjerni navijači. Koliko ste vi godina pretplatnik? Od Kantride, pa sad najšega je bila Kantride kad sam bio mulac. Znači sad imam pa jedno od 20 godina najmanje. Ko je što Kantride? Juga je bila, no. Što se god se pokloni je dobro, i lepa reklama. I uvijek je zapravo super dobiti nešto tako, ono čisto kao nekakav znak pažnje. Pa mislim da je to dobra ideja, mislim da će provući što više gledatelja na Rujevicu i tako. Koliko je godina dolaziš? Jedno tri godine. A mislim, ostatom sam od četvrte godine na Kantridi i sve, tako da... Na kojoj si tribini? Sada sam na sjeveru i onda sam bio na zapadu, isto, među armadom. Kako se vama čini ideja nagrađivanja? Ideja je dobra, čim je ovoliko ljudi došlo. Ovo je prvi put da se ovako nešto organizira, od kad vi navijate? Da, ja navijam podosta, skoro od kad znam za sebe, 40 i koju godinu sam na Kantridi. Bio, a sada na Rujevici. Super, super, trebalo bi to tako svake sezone. Zaslužili smo, navijamo i bodrimo. Koliko već godina bodriš Rijeku? Pa nekih 3-4, ja mislim. Okej, simpatično. Ovo sigurno nije posljednja akcija u kojoj će klub darivati svoje navijače, a mi još jednom zahvaljujemo našim najvjernijima i nadamo se kako ćemo i ove godine zajedno biti dio ekipe koja će parati glasnice navijajući za Rijeku.